Poštovane akademkinje i akademici, poštovane kolegice i kolege, poštovani gosti. Evo, čast mi je i zadovoljstvo što mogu otvoriti još jedno predavanje u nizu naših predavanja Znanost u žarištu. I drago mi je što vam mogu predstaviti mladu, uspješnu znanstvenicu, doktoricu Paulu Kučan-Brlić, koja trenutno radi kao poslijedoktorandica u Centru za proteomiku Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci i u našem Zavodu za biomedicinske znanosti, dakle Zavodu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Doktorica Kučan-Brlić je doktorat znanosti stekla na području temeljnih medicinskih znanosti, grana imunologija, i to 2018. godine pri Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. Glavni interes istraživanja su joj projekti predkliničkog i translacijskog istraživanja iz područja tumorske imunologije i razvoja monoklonalnih protutijela. Osobito je uključena u translacijske aktivnosti tvrtke Nectin Therapeutics, čiji je suvlasnik Medicinski fakultet Sveučilišta u Rijeci, to je inače plod suradnje Sveučilišta u Jeruzalemu, Hebrejskog sveučilišta u Jeruzalemu i Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci, a tvrtka Nectin Therapeutics je usmjerena na razvoj protutumorskih protutijela nove generacije i kombinacije protutijela s lijekom. Tako da je riječ o uzbudljivom području eksperimentalne i translacijske imunologije, odnosno onkologije, i mislim da će biti zadovoljstvo čuti nešto o istraživanjima naše današnje gošće. Doktorica Kučan-Brlić dobitnica je nekoliko domaćih i međunarodnih nagrada i stipendija. Pa eto, da ne duljimo, izvolite. Evo, hvala poštovani akademiče na ovom uvodu i hvala svakako članovima akademije na pozivu da vam predstavim nešto što mislim da je zbilja uzbudljivo istraživanje, jer nam pokazuje kako od onih bazičnih istraživanja, od bazičnih otkrića kojima se mi bavimo, možemo stvarno doći do kliničke primjene i kako smo do toga došli. Mislim da nije potrebno u današnje vrijeme više isticati kako je imunoterapija postala jedan od 4 stupa za tretman tumora. To je već poznato dugi niz godina uz naravno kirurško otklanjanje, zračenje, kemoterapiju, danas je ona zbilja poznata. Pritom je važno reći da imunoterapija u širem smislu riječi obuhvaća svaku terapiju u kojoj se koristi imunološki sustav, bilo zdrave osobe, bilo pacijenta ili neke njegove komponente u borbi protiv tumora. Pa su nam poznata cjepiva na tumore, poznate su nam terapije citokinama, primjerice terapija interferonima, poznati su nam i adoptivni stanični transferi. Ono što je recimo imunoterapija u malo užem smislu riječi i imunoterapija koja je možda recimo rasla u zadnjih 20 godina i na koju ću se ja danas osvrnuti je imunoterapija imunoloških kontrolnih točaka, nešto što se u engleskom naziva checkpoint inhibitors. Kad govorimo o tim imunološkim kontrolnim točkama, zasigurno ste svjesni da su naše imunološke stanice opremljene nizom receptora, bilo aktivacijskih, bilo inhibicijskih, koji nam onda dirigiraju tijek imunološke reakcije. Naravno, ako nam prevladava interakcija aktivacijskih receptora, imunološke stanice će se aktivirati. Ako prevladava inhibicija, one će biti utišane. Inhibicija je tu jako važna, zato jer ne želimo da su naše imunološke stanice pretjerano aktivne, pa čak kad se one krenu aktivirati i prepoznavati strane tvari, strane patogene, na kraju krajeva i tumore, važno ih je malo zakočiti kako reakcija imunološkog sustava ne bi bila pretjerana. I tu nam služe te kočnice imunološkog sustava. Ako to pojednostavimo na onako najjednostavniji mogući način, imamo situaciju kada je naše tijelo zdravo, kada su naše stanice zdrave, onda one šalju imunološkom sustavu signale: sve je u redu, nemoj me napadati, neka prevladava inhibicija. I to je to što se zapravo i dešava, kažem potpuno pojednostavljeno. I tu imamo zapravo te imunološke kontrolne točke koje djeluju kao kočnice na imunološkim stanicama i sprječavaju da se one pretjerano potaknu, aktiviraju i napadaju zdravi organizam.
Kad govorimo o tumorima, onda se situacija tu promijeni. S jedne strane imamo tumore koji, koliko god su slični našim stanicama i to zdravim stanicama i to zloupotrebljavaju, ipak ispoljavaju nekakve druge proteine i molekule po kojima ih naš imunološki sustav može prepoznati i uključiti ovaj svoj aktivacijski dio, aktivacijske receptore. I naravno, na početku imunološkog odgovora i u idealnim uvjetima ono što se dešava je da stvarno dolazi do te interakcije, do te aktivacije imunološkog sustava i do ubijanja tumorskih stanica. Ali kao što sam prije rekla, imunološki sustav ne može u nedogled biti aktiviran i potrebno je da je on zakočen. Pa sa samim ovim procesom aktivacije počinju se javljati i kočnice na imunološkim stanicama da ne bi došlo do pretjerane, predugačke ili autoimune reakcije. To u kombinaciji sa činjenicom da tumorske stanice onda zloupotrebljavaju taj poznavanje imunološkog sustava ili činjenicu da su one nastale nekako iz naših zdravih stanica tako što pojačano ispoljavaju inhibicijske ligande koji će vezati inhibitorne receptore, dovodi do toga da zapravo tumorske stanice na neki način zakoče imunološke stanice i ne omogućuju im da naprave njihovu funkciju uništavanja tumorskih stanica. I ono čemu su se onda znanstvenici dosjetili je što ako mi ciljamo te interakcije, te inhibitorne interakcije, te kočnice imunoloških stanica, bilo na samim tumorima ili na imunološkim stanicama i na taj način preokrenemo ovaj ishod imunološkog odgovora i dovodimo opet do njegove aktivacije. I tu zapravo govorimo o blokirajućim protutijelima, odnosno kao jedan oblik terapije govorimo o protutijelima koja prepoznaju takve ligande ili receptore na stanicama ili na tumorima i djeluju kao njihovi inhibitori. Znači, inhibitori inhibitora postaju nekakvi aktivatori. I među najpoznatijima, i zasigurno ste čuli za njih jer se već primjenjuju i klinički, su nam molekule CTLA4 i PD1 koji se terapeutski ciljaju sa monoklonskim protutijelima, znači riječ je o primjerima tih kočnica imunoloških stanica koje su najdalje odmakle u smislu istraživanja i kliničke primjene, a za čije je otkriće i ciljanje su dobivene i Nobelove nagrade za medicinu 2018. godine. Dakle, ovo je bilo uistinu revolucionarno i pokrenulo je jedan potpuno novi pokret terapije tumora. Ali naravno, kao i kod svih drugih pristupa i terapija, postoje nekakva ograničenja i izazovi. Primjerice, određeni pacijenti ne ispoljavaju ove molekule, tako da terapija ne može ni djelovati na njih i recimo opažena stopa odgovora na PD1, PD-L1 terapiju je svega 20%. Druga stvar koja se može dogoditi je to da tumori su, možemo reći onako kolokvijalno, mudri. Pa onda kada im mi spriječimo jedan inhibitorni put, oni na neki način potaknu drugi inhibitorni put, počnu eksprimirati druge inhibitorne ligande i na taj način, na neki način razvijaju otpornost, rezistencu pomoću alternativnih putova. Tako da postoji još uvijek velika potreba da se razvijaju i istražuju druge opcije terapija, a jedna koja je moguća opcija je ciljanje upravo tih alternativnih puteva, a koji ako su još po mogućnosti sinergistični s ciljanjem ovih poznatih terapija bi mogli dodati nekakav dodatni napredak i doprinos. I tu u priču ulazimo mi, dakle kao što je akademik u uvodu rekao, 2017. godine Sveučilište u Rijeci, Medicinski fakultet i Sveučilište u Jeruzalemu osnovali su jednu spin-off kompaniju Nectin Therapeutics koja je usmjerena na razvoj novih imuno-onkoloških protutijela usmjerenih na proteine iz obitelji nektina. Zašto nektini? Pa naravno jedan od razloga za nektine je to što mi uistinu u suradnji sa znanstvenicima u Sveučilištu u Jeruzalemu već dugi niz godina istražujemo nektine. Istraživali smo ih u kontekstu tumora, pa moram spomenuti da je primjerice u suradnji Riječka grupa u suradnji sa znanstvenicima s Jeruzalema jedna od prvih od 3 u svijetu koji su istovremeno otkrili ovaj inhibitorni receptor TIGIT. Istraživali smo ove proteine i u kontekstu virusnih infekcija
i nastavljamo ih i dalje istraživati. Naravno, to nije glavni razlog zašto smo mi pretpostavili da bi njihovo ciljanje bila dobra terapija, to je samo nekakva pozadinska priča koja ukazuje da imamo znanje o tim proteinima, ali ono što su naša istraživanja i što ću vam tu pokazati, sugeriralo je to da zapravo nam upravo ta skupina ili ta obitelj proteina predstavlja one alternativne puteve kojima tumori nerijetko pribjegavaju kada terapija ovim klasičnim inhibitorima PD1, CTLA4 ne funkcionira ili razvije otpornost. Tako da smo se zapravo mi radi toga usmjerili na ove proteine. Pritom moram uvijek napomenuti da, iako ih mi volimo nazvati radi jednostavnosti proteini nektini, najviše proučavamo i najviše smo se, fokusirali na protein PVR, koji je zapravo član obitelji koji nazivamo proteini nalik na nektine, pa samo da ga ne nazovemo pogrešno. Kad govorimo o tom poliovirusnom receptoru, odnosno o PVR-u ili CD155, znači ono što je isto tako jedna recimo onako znanstvena prednost, riječ je dakle o proteinu kao što sam naziv sugerira, koji je otkriven kao receptor ulaska poliovirusa, što nam opet znači da je on jako dobro istraživan u smislu gdje je ispoljen, gdje ga nalazimo, koliko ga ima i tako dalje. Ispituje se dugi niz godina. Međutim, zašto nam je on zanimljiv kao potencijalna meta imunoterapije? Imamo dva razloga. Prvi razlog je taj da za razliku od zdravih normalnih stanica gdje njega nema puno ili ga čak ni nema na nekim stanicama, na tumorskim stanicama ga ima izuzetno puno. I to je pokazano za čitav niz tumora. Ovdje vam imam samo jedan primjer istraživanja adenokarcinoma debelog crijeva gdje vidite zdravo tkivo i tumorsko tkivo ili pak hepatocelularni karcinom gdje vidimo opet tumorsko tkivo u odnosu na zdravo tkivo. Znači ovo su nam prikazi reprezentativne fotografije, a ovo je kvantificirano na većem broju pacijenata. Znači samo za ova dva tipa tumora. Znači imamo potencijalno target, cilj, metu terapije koja je ispoljena selektivno na tumorskim stanicama, a nemamo je toliko na zdravim stanicama. Uz to, brojna istraživanja drugih pokazala su da se još i ta visoka količina proteina PVR povezuje i sa lošom prognozom, pa kod pacijenata koji ga imaju više je preživljenje gore za čitav niz tumora. Ali to nam nije jedini razlog. Ono što je možda čak i važniji razlog, pogotovo u kontekstu imunoloških kontrolnih točaka, je vrlo izražena robustna uloga PVR-a kao imunoregulacijske molekule. Naime, PVR ne samo da interagira sa čak 3 inhibitorna receptora na imunološkim stanicama, nego interagira i sa jednim aktivacijskim receptorom. Dakle, potencijalno imamo nekakav kompleksnu situaciju ciljanja, ali opet imamo 3 inhibitora i to snažna inhibitora od kojih se jedan čak ispituje i u kliničkim studijama, to vam je TIGIT. I sad, ono što se dešava na tumorskim stanicama i što ćete vidjeti u toku ovog predavanja, ali što su objavili i drugi, je to da kada PVR-a imamo puno, onda ne samo da prevladava ta interakcija sa inhibitornim receptorima, nego on zapravo uzrokuje i degradaciju aktivacijskog receptora. Znači imamo jedan vrlo složen i snažan mehanizam pomoću kojega se stanice u potpunosti zakoče. Prevlada inhibicija i maknete aktivaciju. Možemo reći imunološke stanice gotovo da nemaju šanse. Da vam pokažem i eksperimentalno kako smo i mi to pokazali, znači naši kolege su napravili tumorske stanične linije koje ispoljavaju različite količine ovog proteina, kao što možete vidjeti kvantificirano ovdje. Nakon toga su uzeli efektorske imunološke stanice, obično kad govorimo o efektorskim imunološkim stanicama, barem u in vitro nekakvim esejima, to su nam stanice NK ili CD8 T limfociti, koji kao što vidite ispoljavaju više manje podjednake razine receptora ovog proteina, osim TIGIT-a kojeg ima više na stanicama NK. I zatim smo ih kokultivirali i gledali što se dešava s aktivnošću stanica NK. I ono što se je dogodilo u kontekstu aktivacije koja je gledana kao indukcija CD137 koji je jedan marker aktivacije, vidimo da što više naše stanice imaju PVR-a, to se stanice NK, imunološke stanice, manje aktiviraju. I ne samo to, nego ono što sam najavila prije, što više PVR-a tumorske stanice ispoljavaju, to će na imunološkim stanicama biti manje aktivacijskog receptora DINAM1. Znači uistinu imamo tu snažnu kontrolu
kontrolu imunoloških stanica putem ovog liganda PVR-a. Ovo je na neki način malo i okrenulo paradigmu o tome koja je bila uloga proteina PVR u tumorskoj imunologiji. Naime, kada se on počeo istraživati, tada je bio poznat samo njegov aktivacijski receptor DINAM-1 i sva istraživanja su ukazivala na to da ako vi imate puno liganda, puno PVR-a, imat ćemo i puno aktivacije. Postoji aktivacijski receptor i stanice imunološke će bolje kontrolirati tumor. Onda je 2009. godine otkriven TIGIT kao inhibitorni receptor koji veže ovaj PVR sa jako velikim afinitetom, čak i višim afinitetom nego što to radi aktivacijski receptor, pa je postojala takva teorija uparenih receptora gdje se je smatralo da će ishod imunološke reakcije na kraju ovisiti o tom balansu signala koje dobivamo putem inhibicije ili putem aktivacije. Sada, temeljem naših i drugih istraživanja, vidimo da je zapravo PVR gotovo potpuno inhibitorni ligand, gdje što njega ima više, to su imunološke stanice više zakočene. I onda je jasno da smo zapravo slijedom tog našeg znanja o PVR-u, a i na kraju krajeva ekspertize u stvaranju monoklonskih protutijela koje Centar za proteomiku ima, mislili što će se dogoditi ukoliko napravimo monoklonska protutijela koja će ciljati ovaj protein i kakav će to imati onda ishod na imunološku reakciju pod pretpostavkom da ukoliko naša protutijela blokiraju interakcije s inhibitornim i aktivacijskim receptorom, doći će do aktivacije imunoloških stanica. Kao što sam već napomenula, još jednom da spomenem, naše protutijelo na PVR koje ću vam sada pokazati je uistinu prvo u klasi, međutim nismo jedini koji smo se dosjetili toga da su nektini potencijalno zanimljiva obitelj proteina za ciljanje, tako da je protutijelo na TIGIT i inhibitorni receptor također bilo već u kliničkim ispitivanjima. Sljedeći korak naravno bilo je dobiti ta protutijela, tu neću ići previše u detalje, klasičnom tehnologijom hibridoma mi smo proizveli monoklonska protutijela na taj protein, više od 15 pozitivnih hibridoma dobili smo 11 klonova inicijalno za koja vidite da nam ne prepoznaju sva nativni protein, odnosno protein na nekakvim stanicama. Ono što bih htjela tu istaknuti je to da ono što smo mi htjeli dobiti je blokirajuće protutijelo. Nije svako protutijelo blokirajuće. Protutijelo se može vezati na neki protein, ali ne interferirati sa njegovom funkcijom vezanja na receptore imunološke. Tako da smo zapravo mi htjeli dobiti tu interferenciju vezanja, pa smo od onih početnih 11 klonova dalje testirali naša protutijela i dobili 3 klona koja zapravo sprječavaju vezanje receptora proteina PVR na stanice. Kao što možete vidjeti ovdje sa crnom linijom je pokazano kako se zapravo vezanje spušta, smanjuje ili je u potpunosti izostalo u odnosu na crvenu liniju koja nam pokazuje vezanje tih receptora na PVR protein kada protutijela nema. Znači već smo tu na neki način suzili kandidate koje želimo dalje razvijati. Nakon toga slijedio je odabir vodećih klonova. Naime, da bi neko protutijelo se dalje klinički razvijalo, kao što vjerojatno pretpostavljate, potreban je jedan dugotrajni proces koji zahtijeva njegovu humanizaciju, sekvenciranje, na kraju krajeva intelektualna prava, zaštita i tako dalje. Znači to je jedan, možemo reći, i dugotrajan, a i financijski zahtjevan postupak. Pa smo mi se htjeli fokusirati na jedno protutijelo, odnosno na jedan vodeći klon. Tu smo temeljem niza in vitro eseja, gdje vam pokazujem samo dio, utvrdili da je protutijelo s kojim želimo ići dalje klon PVR09. Zašto? Ovdje u ovom primjeru pokusa možete vidjeti da naša protutijela na PVR podjednako dobro kao poznati checkpoint inhibitor protutijelo na PD1 utječu na degranulaciju stanica, imunoloških stanica u prisutstvu tumorskih stanica, što je jedan od markera aktivacije imunoloških stanica. Dok ovdje možemo vidjeti isto tako u kontekstu proliferacije imunoloških stanica, što nam isto tako ukazuje da su se one aktivirale, kako je zapravo ovo protutijelo klon PVR09 bilo superiornije čak u odnosu na poznate terapije PD1 i CTLA4.
Tako da to i niz drugih pokusa je zapravo dovelo do odabira ovog kloda i od sada nadalje ja ću to protutijelo zvati NTX 1088 jer je ono postalo potpuno humanizirano protutijelo. Znači samo onaj komadić protutijela koji prepoznaje metu, koji prepoznaje protein PVR je i graftan na humano protutijelo kako bi se ono moglo koristiti u kliničkim istraživanjima. Isto tako moram napomenuti da je ovo sad dio suradnje sa industrijom, sa kompanijom, pa su podaci koje vam pokazujem povjerljivi. Nakon što smo humanizirali protutijelo, naravno bilo je potrebno vidjeti da je ono zadržalo ona njegova dobra svojstva koja mi želimo da protutijelo ima. Ovdje se vidi predikcija vezanja protutijela u odnosu na vezanje receptore na PVR. Pa ako primijetite, možete vidjeti zapravo dobro podudarnost veznih mjesta. Protutijelo nam se veže ovdje, što zapravo odgovara domeni gdje se vežu i inhibicijski receptor TIGIT i aktivacijski receptor DINAM1 i u malo manjoj mjeri inhibicijski receptor CD96, što ima smisla jer je protutijelo blokirajuće pa je nekako i za očekivati da će imati ista vezna mjesta. Nadalje smo utvrdili da se to protutijelo dovoljno jako veže na svoj ligand, na PVR, veća količina protutijela ukazuje na bolje vezanje i da je ono zadržalo njegovo svojstvo inhibicije vezanja svojih receptora, dakle više protutijela na PVR nam znači manje vezanja receptora TIGIT, DINAM ili CD96. U redu. Nakon toga smo naravno išli na funkcionalnu karakterizaciju ovog vezanja, dakle htjeli smo vidjeti da li ciljanje tumorskih stanica sa protutijelom na PVR ima ikakav učinak na imunološke stanice i na ubijanje samih tumora. I ono što se ovdje može vidjeti da u sva tri parametra koja gledamo, gdje nam ovaj označava aktivaciju, interferon gama, nekakvu efektorsku molekulu koja se proizvodi kad su stanice aktivirane i samo ubijanje tumorskih stanica, naše protutijelo u svim koncentracijama je superiorno kontrolnom protutijelo, to je ova plavi stupići u odnosu na crne. Znači zbilja pokazuje da potiče imunološke stanice. Ono što je bilo ovdje zanimljivo za vidjeti, mi smo usporedili inhibitorni receptor koji je dio te iste osi te obitelji proteina TIGIT i vidjeli da iako on sam po sebi potiče imunološki odgovor, nema tako snažan učinak kao ciljanje PVR-a. Što možda isto tako možemo reći da je djelomično logično, jer sa PVR-om mi blokiramo nekoliko mehanizama pomoću kojih on može inhibirati imunološke stanice, a TIGIT nam je samo jedan element te osi. Nakon toga, i zapravo kao dokaz tome zašto je naše protutijelo, možemo reći, superiornije od ciljanja samog TIGIT-a, utvrdili smo što se dešava sa receptorom DINAM. I tu bi vas samo kratko htjela podsjetiti na to da ono što je, možemo reći, jedna značajna karakteristika ovog liganda PVR-a je da osim što on veže inhibitorne receptore, on degradira i aktivacijski receptor. I ono što smo mi onda vidjeli je da u našem slučaju, kada se tumorske stanice ciljaju s protutijelom na PVR, ispoljenost dinama na imunološkim stanicama se podiže. Znači, potpunosti se i taj učinak negativni PVR-a, možemo reći, okreće u korist imunoloških stanica i u korist imunološkog sustava. A da je za to zaista zaslužan dinam, pokazali smo ovdje gdje vidite da ukoliko i inhibirate, odnosno blokirate dinam, izgubite tu pojačanu učinkovitost naših imunoloških stanica. Jasno, ovo što sam vam pokazala bilo je na stanicama NK. Stanice NK nisu jedini efektori u našem imunološkom sustavu. Mi smo jednaki set pokusa napravili na T limfocitima koji su karakteristični za kasniji imunološki odgovor i tako dalje i zapravo dobili potpuno jednake rezultate. Dobili smo to da ciljanje tumora sa protutijelom na PVR potiče imunološke stanice, T limfocite, a u ovom slučaju zapravo smo vidjeli i sinergistički učinak ciljanja terapija PD1 i NTX 1088, što sam na početku rekla da je jedan od zahtjeva moderne imunoterapije da se upravo pronalaze takvi sinergistički pristupi. Pa da sažmem ovaj in vitro dio, nadam se da sam vas uvjerila da protutijelo NTX 1088 učinkovito blokira interakciju PVR-a i njegovih receptora, da je to blokiranje ključno kod aktivacije T i NK limfocita,
da se jedan od mehanizama kako on to radi je putem tog vraćanja receptora DNAM1 na imunološkim stanicama i da nam je blokiranje PVR-a bilo snažnije u odnosu na blokiranje receptora TIGIT. Naravno, in vitro rezultate smo zatim išli nadopuniti sa in vivo testovima učinkovitosti ovog protutijela korištenjem humaniziranog mišjeg modela. Znači, to je miš koji nema vlastiti imunološki sustav, nego mu mi na neki način rekonstruiramo humani imunološki sustav sa humanim imunološkim stanicama, u ovom slučaju su to PBMC-evi. U takvom jednom eseju, korištenjem modela tumora koji nam ispoljava PD-1 ligand, isto tako, usporedili smo kako naša terapija djeluje na tumor u odnosu na poznatu PD-1 terapiju. I ono što možete vidjeti ovdje u crvenome je terapija sa PVR protutijelom, gdje vidite da dolazi do značajne odgode rasta tumora koja je podjednako dobra kao i ciljanje poznatim checkpoint inhibitorima, ovo je Keytruda, pembrolizumab, odnosno ciljanje PD-1 receptora. Nakon toga smo išli na one tumore koji možemo reći su možda zanimljiviji iz konteksta terapije koja se danas želi razviti, a to su nam tumori koji su PDL1 negativni. Na modelu PDL1 negativnog tumora opet korištenjem našeg protutijela uočili smo da zapravo ne samo da dolazi do odgode rasta tumora, nego tumor u ovim životinjama uopće zapravo nije ni krenuo rasti. Za razliku od kontrolne skupine ili pak za razliku od skupine tretirane sa PD-1 terapijom, gdje ne bismo ni očekivali učinak s obzirom da je riječ o stanicama koje nemaju taj ligand. I na posljedku, u zadnjoj nekakvoj usporedbi, usporedili smo naše protutijelo sa ciljanjem TIGIT-a, opet kao segment kada ciljamo više osi tog proteina ili jednu os tog proteina i vidjeli da je naše protutijelo superiornije, čak u 4 od 9 životinja došlo je do potpune remisije tumora. Ono što nam je bilo isto tako zanimljivo i važno za terapeutsko djelovanje našeg protutijela bilo je zapravo utvrditi da li to što smo uočili in vitro, a to je da naše protutijelo djeluje preko te aktivacije posredovane putem receptora DNAM1, perzistira i in vivo. Pa smo zapravo iz ovih istih životinja izolirali limfocite i pogledali ispoljenost DNAM1 receptora na tumor infiltrirajućim stanicama. I kao što možete ovdje vidjeti, zapravo samo u skupini životinja tretiranim sa PVR protutijelom smo uistinu i ex vivo imali taj fenomen da je DNAM1 pojačano ispoljen, što nam onda objašnjava zašto protutijelo tako dobro radi. Znači, ako sažmemo ovaj in vivo dio, pokazala sam vam kako tretman NTX-1088 protutijelom dovodi do robustne inhibicije rasta tumora u nekoliko tumorskih modela. Kako nam je naša terapija superiornija u odnosu na terapiju sa poznatim checkpoint inhibitorima, osobito u modelima gdje ne postoje ligandi za te inhibitore, i kako visoka razina DNAM1 receptora bi čak mogla i služiti kao određeni marker za praćenje učinka in vivo. Jer naravno jedna od zahtjeva kliničke primjene protutijela je to da imamo i određene markere koji će nam na relativno brzan i jednostavan način, da to nije svaki put biopsija iz tumora pacijenata i tako dalje, reći da li terapija funkcionira ili ne funkcionira. I naravno ponukani svim ovim dobrim in vitro i in vivo rezultatima krenuli smo u proces kliničke primjene, odnosno registracije ovog protutijela kao lijeka Američkoj agenciji za hranu i lijekove. Investigational new drug je zatražen u 3. mjesecu prošle godine, odobren je već u 4. mjesecu prošle godine i u 10. mjesecu prošle godine započela je prva faza kliničke studije. Ona je inicijalno bila samo u MD Anderson Cancer Centru u Teksasu, dok je od ove godine se pridružilo još 4 klinička centra, 2 u SAD-u i 2 u Izraelu. Trenutačno nas se klinička studija provodi na pacijentima koji imaju uznapredovale ili metastatske solidne tumore, a za koje je poznato da ispoljavaju PVR. Znači, ne radi se selekcija pacijenata još uvijek temeljem toga kolike su razine PVR, ali pošto mi iz istraživanja drugih i vlastitih znamo da većina tumora uistinu pokazuje visoku ispoljenost PVR-a, onda za sada to još nije ni kriterij kliničke studije.
U 2023. godini je dogovorena i suradnja sa Merkom da se ovo protutijelo NTX-1088 počinje testirati u kombinaciji sa njihovim PD-1 ciljajućim protutjelom, tako da to očekujemo da će početi sljedeće godine. I trenutačna faza u kojoj je ovo istraživanje, faza eskalacije doze, gdje se zapravo pacijentima daju sve više količine protutijela radi praćenja sigurnosnog profila. Znači, još uvijek ne računamo da ćemo vidjeti na nekakav učinak. To su osobe koje su u terminalnim fazama bolesti, osobe koje nemaju drugih opcija i trenutačno se ispituje protutijelo na dozi od 600 mg. I za kraj, evo, vjerujem da sam vam pokazala kako je ovo protutijelo prvo u klasi humanizirano protutijelo koje je usmjereno na protein PVR, kako njegova predklinička istraživanja pokazuju da ima superiornu aktivaciju CD i NK stanica u odnosu na neke odobrene terapije i kako pokazuje učinkovitost u in vivo modelima u kojima postojeće odabrane terapije nisu pokazale učinkovitost. Ono što mi volimo naglasiti je, s obzirom da se, kažem, i drugi proteini iz te obitelji ispituju u kliničkim studijama, jest da naše protutijelo jedino ima tu četverostruku aktivnost ili mogućnost djelovanja. Znači, on blokira interakciju sa čak sva tri inhibitorna receptora i s druge strane nas sprječava degradaciju aktivacijskog receptora, što se kod nas pokazalo ključnim. Naravno, dugujem vam mehanizam, jer uvijek ćete pitati a kako to se dešava i što se tu dešava. Ono što mi mislimo da se dešava je ovo. Znači, nakon što smo mi s našim protutijelima spriječili interakciju PVR-a inhibitornih receptora i tako vratili ekspresiju aktivacijskog receptora na imunološke stanice, zapravo smo ovom aktivacijskom receptoru omogućili da on interagira sa svojim drugim ligandima, kojih isto tako ima i isto tako ih ima puno na tumorima i konkretno jedan njegov ligand kojeg veže s jakim afinitetom je Nectin-2. Naravno, tko poznaje ovu obitelj proteina zna da i Nectin-2 ima svog partnera inhibitornog receptora, pa se može uvijek pojaviti taj problem što ako nam i u tom slučaju ova inhibitorna interakcija prevlada i opet zakoči naše stanice, ali tu imamo rješenje. Znači, razvili smo i protutijelo na CD112R, na inhibitorni receptor i brojna druga protutijela koja su u različitim fazama razvoja ili predkliničkog, neka i već u ovim fazama investigational new drug, tako da vjerojatno će biti još toga za pokazati vam. I evo, sa time bi ja završila. Svakako moram spomenuti naše suradnike u Izraelu koji su sada preuzeli cijelu priču oko kliničkog ispitivanja. Ovo je samo mali broj njih, da nije bilo profesora Mandelbojma i njegovog poznanstva i suradnje sa akademikom Jonjićem, vjerojatno do svega ovoga ne bi ni došlo jer su njih dvoje zapravo pokrenuli priču o niktinima. Gaj i Pini vode kompaniju, a Keren je zadužena za klinička ispitivanja u SAD-u. S naše male strane u Rijeci ovo je tim ljudi koji surađuje i radi na ovom istraživanju. I to bi bilo to. Veselim se vašim pitanjima i hvala vam na pozornosti. Malo sam bila. Da. Pa mislim da se čujemo. Čujemo se. Dobro, evo ovako. Aha, snima se. Dobro. Znači, postojeće immune checkpoint inhibitor, odnosno te inhibicijske terapije, one rade prilično velike nuspojave u smislu indukcije tih autoimunih reakcija. Pa sad vidim da već je dosta ljudi primilo taj lijek. Kakva je tu situacija sa ovim lijekom?
makar ga bilo i malo. Iako naša terapija, ova terapija nije takva da onda direktno recimo dostavlja lijek u stanice koje nešto ispoljavaju pa da će onda ubijati. Jednostavno neće dopuštati interakciju zdravih stanicama sa imunološkim. A sad, hoće li to isto ko što je PD1 imalo učinka imati, to ćemo tek vidjeti. Kažem, za sad ova istraživanja koja su bila zahtjev su ok i pokazuju odgovarajući sigurnosni profil. A ove pokuse što radite na miševima koji imaju humanizirani imunološki sustav, to u Rijeci radite? Je. Rabotić. Ovo je jedan idealan primjer na kojem se može jako lijepo obrazložiti i vidjeti kako je zapravo razvoj jednog novog lijeka ili jednog novog cjepiva jedan dugotrajan proces i koji treba strahovito puno bazičnog istraživanja u startu, jer vi da ovo niste imali, da niste imali produkciju monoklonskih antitijela, da niste imali humanizirane modele sve to skupa vi zapravo puno dulje trebali da dođe. Mene sad jako zanima da to baš malo još i definiramo vremenski, jer doći do istraživanja kliničkih je dugotrajan proces. Koliko po vašem mišljenju, kad bi to u godine neke stavili, znači bazična sad ova istraživanja otklonimo, nego kad ste već imali ideju i kad to imate, onda trebate za ovu predradnje. Aha. Ovo sve što sam rekla, da. Da. Da, a kad je počela klinika? Prošle godine. Aha, znači očekujete puno više doze od ovog do koje ste sad došli. Biti malo veće, da. Ali tu ispod 4-5 godina ne računate. Da. Oprostite, nisam uhvatio, možda ste vi rekli. Kako su suprimirani miševi da prihvate? Aha, to su genetski, dakle nije zračenje, nije ništa tako. Ja, hvala.
A je li lijek odobren od Europske agencije ili samo od američke? Mislim, to onda može biti dodatna prepreka. Ne, ja znam da postoje kliničke studije s onkolitičkim virusima u Americi i ja sam bila jako zainteresirana da u Hrvatskoj se stave, ali kaže da ne može, da su oni lijek dobili odobrenje samo za Ameriku trenutno. Tako da... A koliko mogu ti miševi živjeti, a bez da im se da imunološki sustav čovjeka? Znači bez ikakvog. Jel uopće mogu živjeti? Koliko onda mogu živjeti? Normalno. I jel bi se mogli onda na njima, recimo, neki tumor uzgojiti? Prije nego im se da imunološki sustav. Da li ima još itko ko se recimo bavi imunostimulatorima, onim općim kao što je bio BCG i drugi, da li oni mogu u taj model vama nešto ubaciti kao... Da. Da. Ali je ipak, recimo, BCG u nekim tumorima djelovao. Prema tome nešto... Da, znam, ja sam dinosaur u imunoterapiji tumora. Tako da se sjećam ti, ali što se događa u tim, jeste možda pokušali vidjeti zašto je BCG uspješan?